Sveučilište u Rijeci je dinamično sveučilište, intenzivno se razvija već 10 godina, mijenja se sveučilište, naravno ono što je najvažnije jeste uspostavljanje snažnog partnerskog odnosa nastavnika i studenata, a onda i samog sveučilišta kao zajednice sa širim okruženjem. Dakle, na sveučilištu u Rijeci izvodi se 49 studijskih programa različitih znanstvenih područja, dakle od društvenih i humanističkih, preko medicinskih, biomedicinskih do umjetničkih i tehničkih, dakle, znanosti. Studiranje na sveučilištu u Rijeci odvija se uistinu uz iznimno kvalitetne kurikulume, izuzetno kvalitetne studijske programe, a ono specifično što nudimo jest i takozvani fleksibilni kurikulum, što znači da svi studenti mogu i sami kreirati predmete koje žele studirati, odnosno koje žele naučiti, ako oni nisu neposredno vezani uz njihovu struku. Osim što, dakle, studiraju na kvalitetnim studijima, naši studenti se potiču u različitim drugim oblicima aktivnosti, dakle prije svega znanstvenih, ali i ne samo znanstvenih, nego naravno i kulturnih. Važno nam je da budu organizirani u kulturnim projektima, sportskim projektima, a posebice su nam važne aktivnosti studenata u domeni volontiranja i ono što cijenimo je svakako i aktivizam. SmartX projekt je sveučilište u Rijeci započelo prvo od svih sveučilišta u Hrvatskoj. Postoji na drugim sveučilištima, ali ove naše su malo sa nadodanim aplikacijskim mogućnostima, znači multifunkcionalne. Imaju funkciju studentske i e-indeksa, imaju mogućnost evidencije prisutnosti u prostorima, posebno na nastavi, mogućnost dizanja literature iz biblioteke. Obrazovanje, kad govorimo o obrazovanju na sveučilištu, mora biti uzbudljivo, mora biti dinamično i mora biti zabavno. Naravno, proces učenja prije svega treba pripremati ljude za život u 21. stoljeću, danas su takva vremena, ali studiranje nije samo proces učenja, studiranje je zabava, studiranje je kulturno djelovanje, studiranje je i sport i sve to nešto što treba osigurati sveučilište. Grad Rijeka je jedno krasno okruženje za studiranje i učenje. Naravno, studenti trebaju doći u Rijeku zbog toga što se razvija kulturni život vezan uz sveučilište, razvija se sportski život vezan uz sveučilište. Dakle, osim kvalitetnog učenja, nudi se i dobra zabava, nude se i uzbudljivi projekti. Pozivam sve potencijalne studente, maturante, mlade i one nešto manje mlade da upišu sveučilište u Rijeci. Osim kvalitetnih studijskih programa, jamčimo im da će im u Rijeci biti lijepo, da će se na sveučilištu svi brinuti, da se osjećaju dobro i da ćemo poticati kreativnost, inovativnost i aktivizam u svim aspektima u kojima je to bitno za društvo i za njih. Dođite u Rijeku, postanite naš student jer s vama možemo razvijati budućnost ovog grada.